Biću vrlo kratak. Taman sam htio reći, ako ima još neko... Biću vrlo kratak. Čekića, a ima ovaj, Ina. Starac, kad poslije ova dva diskutanta izvodimo, ja bih vas molio za strpljenje da saslušamo. Ispred vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca, čiji sam jedan od osnivača zajedno sa profesorom Muksimom Rizvićem, profesorom Purivatrom, upućujem javnu zahvalnost organizatorima ove izuzetno aktuelne problematike sa napomenom da ćemo mi u vijeću Kongresa bošnjačkih intelektualaca po dobivanju vašeg materijala otvoriti javnu raspravu u realizaciji ovog vašeg projekta. Obzirom na vrijeme i na aktuelnost problematike koju su prethodni izlagači vrlo decidno elaborirali, ne bi ponavljao te sadržaje sa kojima se slažem, već, kao što ste vi u svojstvu predsjedavajućeg istakli, obzirom na vrijeme, završit ću svoje izlaganje sa porukom da ćemo unutar vijeća vrlo aktivno se uključiti u realizaciji vašeg projekta. Zahvaljujem.